Kad se to prvi put razmatralo, sud je postavio uobičajene uvjete da mora biti u kućnom pritvoru i ne smije se baviti politikom, ali je to Šešelj odbio, a srpska vlada odbila za njega jamčiti ako sam ne prihvati uvjete. I onda, iznenada, sud krši vlastita pravila i ipak pušta Šešelja. Pristaše ga dočekuju kao junaka, a on nastavlja s govorom mržnje i prijetnjama hrvatskoj cjelovitosti. Da sam na mjestu hrvatskog predsjednika Josipovića, ne bih pisala predsjedniku Haškog suda Meronu, nego članicama Vijeća sigurnosti, te ih pitala što se događa. Za rad suda plaćamo golem novac, a u zamjenu dobivamo samo pokušaj revidiranja povijesti konflikta i prijevremeno puštanje jednog luđaka. I baš na dan kad se Hrvatska sjećala strašnih zločina u Vukovaru, a Šešelj sa slobode koju mu je omogućio Haški sud čestitao četnicima okupaciju toga grada prije 23 godine, srpskog dopremijera prima europski povjerenik za proširenje u Briselu. Hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu Andrej Plenković istog je dana ustvrdio kako je Hana upozorio na slučaj Šešelj, no u Hanovom nastupu ni traga kritici. Srbija može računati na potporu komisije da s jednakim napretkom kao do sada nastavi na europskom putu. Istoga je dana tužitelj Bramerc boravio u Beogradu kako bi se na svoje oči mogao uvjeriti u poraz institucije za koju radi. Kad su pušteni Gotovina i Markač, pisao je prosvjedno pismo u kojem kaže da presuda vrijeđa žrtve. Sada kaže da se ne može žaliti jer se radi o diskrecijskoj odluci sudskoga vijeća. Kad je na privremenoj slobodi hrvatski general Mladen Markač snimljen u lovu, Haag ga je odmah priveo natrag. Nije Srbija pustila Šešelja, nego je to učinio Haški sud, no Beograd s podsmjehom odgovara na hrvatske kritike. Nemoj naročito da nam dele lekcije one države koje ne mogu da odbrane ni 10 ćiriličnih tabli u svojoj zemlji. Hrvatska ministrica kaže da neće Srbiji postavljati nove uvjete za članstvo u EU, poput procesuiranja zločinaca. Hrvatska je danas članica Unije, ali očito ne koristi svoj položaj ni prema Briselu, ni prema Beogradu, ni prema sudu, kako bi spriječila dojam da joj se ponavljaju dvostruka mjerila kako su je proganjala od početka.